hoćeš osigurati stan? Ja sam mislio samo požar, ali rekla mi ona Maja da ću uz obiteljski paket dobiti popust. Ja ću prvi, a ja ću nazvat Croatia osiguranje. O, gospodine Džomba, to ste vi. Želite obiteljski paket? Ovisno o kombinaciji, ukupan popust može biti i 25%. Izvrsno. A mogu li birati koja će osiguranja biti uključena? Naravno, tu mogu ući čak i osiguranje od nezgode i kasko osiguranje automobila. I to može. Super! Pitaj za razbijene stvari smotane. Daj šuti. Maja, a šta je s onim vrijednim stvarima koje se, na primjer, mogu razbiti? Možemo ugovoriti i osiguranje stvari, naravno. Odlično. Kad se vidimo? Kad vi kažete. U obiteljskom paketu mjesto i vrijeme birate sami.